ovim putem pozivam uh, sve roditelje da prate naše internetske stranice uh, gdje će biti informirani o svim događanjima i radionicama za male i naravno stvar da nam se priključe. Uh, I ovaj put bi najvažniju stvar za mjesec hrvatske knjige rekla uh, da smo kao i prethodnih godina možda ne uvijek uh, naglašavali da u tih mjesec dana uh, nam naši članovi, nekad članovi, a danas, ajmo rijeti ovaj, je, rijeđi posjetioci, vrate knjige koje su zeli, a nisu ih vratili kad su trebali. Kao knjižnica obično uzimamo 50 kuna na te nevraćane knjige kad dođu nas u knjižnicu. Međutim, ovaj put im opraštamo sve samo da se vrate knjige. Vremena su evo, malo teška pa moramo se sa tim knjigama koje nisu vraćene, a trebale su pod pomoć da bi druge sljedeće generacije imale za pročitalektiru.